Amaterska dobrotvorna sportska udruga MNK Kolonija Sveti Dominik Savio i ove godine organizirala je 13. humanitarni malonogometni turnir. Osim malog nogometa održano je natjecanje u pikadu i beli, dok je bila i aukcija nogometnih dresova. Ove godine u natjecanje su vraćeni veterani kojih prošle godine nije bilo, dok su po prvi puta u ženskom dijelu nastupile seniorke. Novost je također da je ove godine po prvi puta održan turnir između kafića. Tako je ovogodišnji 13. dobrotvorni malonogometni turnir na Koloniji porušio sve rekorde, te je ovo do sada najbolji turnir koji je u financijskom dijelu bio iznimno uspješan. To je istaknuto na završnoj večeri u kojoj su organizatori prezentirali financijski učinak s ovogodišnjeg natjecanja. Tako da su do sada puno velikih donacija oni napravili za odjel za pedijatriju, između ostalog i inkubator, to je izuzetno velika, skupa donacija, razne monitore, uređaj za pomoć novorođenčadi kod disanja, koji smo sad uz određene modifikacije prilagodili da može i za veću djecu dojenčad, i nažalost je jako u upotrebi, pogotovo ove sezone zbog izrazite epidemije RSV virusa i bronhiolitisa. Večeras je, ajmo reći, jedna izvještajna skupština gdje ja podnosim stanje računa i u što je se utrošilo, a tako i da sponzori svi vide u što smo utrošili novce i šta smo kupili. Šta planiramo za godinu? Malo veći projekat, s tim da bez grada, turističke zajednice grada i grada, bez turističke zajednice županije i županije kao tijela, to nećemo moći ostvariti, ali projekat je gdje bi doveo, ajmo reći, Dinamo i Hajduk i Osijek i sve ekipe. Prema tome, kao i svih godina do sada, veliki dio prihoda od turnira išao je za opću bolnicu dr. Josip Benčević, a posebno za odjel pedijatrije. Voditelj pedijatrije Ivan Krajinović istaknuo je da se do sada preko ovog turnira s dosadašnjim donacijama pomoglo velikom broju djece, kako u njihovom liječenju i u konačnici u njihovom preživljavanju. Ove godine uz dva monitora vitalnih funkcija i takozvani krevet sa grijanim madracem, zapravo je to krevetić koji nekoj djeci koja nisu novorođenčad i jako bolesna omogućuje da im se poboljša stanje bez boravka u inkubatoru. Krevetima su do sad takvim opremljene velike bolnice u Zagrebu, velika rodilišta, Merkur, Petrova, a evo sad smo i mi polako počeli. Znači, ukupni prihodi turnira su 39.332 eura. Svi troškovi turnira, znači od pića, hrane, prvih nagrada, je 12.145,35 eura. Dobit od turnira je 27.186,65, što je, ajmo reći, za 70% bolji od najboljih ovih 12 godina prethodnih. Od toga smo kupili 3 aparata za pedijatriju, što smo platili 17.812,50 €. Od uzvanika nazočnih na završnom okupljanju, uz naravno sve one koji su sudjelovali u ovogodišnjem turniru, bio je i župan Brodsko-posavske županije Danijel Marušić. Meni je drago što sam evo večeras ovdje na nekoj svečanoj večeri, i ono što mi još draže je da smo ovdje svi isti. Nema veze ko se čime bavi, nema veze ko kakvu funkciju obnaša. Svi ljudi koji su sudjelovali su plemeniti i drago mi je to biti jedan mali dio ovog. Ovi ljudi svi ovdje koji dolaze, ovi drugi, svi ljudi koji su ovo organizirali, koji vode ovu udrugu, oni su stvari vrijedni svake zahvale i vrijedni su stvari doista jednog velikog poštovanja. Evo, hvala im. U sportskom dijelu podsjetimo da se turnir igrao 6 dana u 11 kategorija, te je nastupilo 110 ekipa u malom nogometu. Ukupno je odigrano 212 utakmica, dok su ekipe osim i Slavonskog Broda i cijele Brodsko-posavske županije bile iz Osijeka, Virovitice, Požege, Višnjevca i Starih Mikanovaca. Kod seniora je među 17 momčadi po prvi puta do naslova pobjednika došao Darius Transfers.
Svake godine težimo nešto novo, sad smo došli do jedne granice da moramo napraviti iskorak više, ili ćemo ostati gdje jesmo ili iskorak više, a mi koji jesmo tu mi se ne predajemo, ajmo napraviti nešto novo i za dobrobit grada i za dobrobit same bolnice, pedijatrije, pomoći. Ali opet kažem, hvala vama, bez vas ipak dali ste veliki obol samom turniru, jer velika je to stvar kad nas vi promovirate, a vi znate i sami da je to stvarno humanitarni turnir i sama ova večera je namijenjena prije svega da svi ti ljudi sponzori koji su nam pomogli da znaju za čeg su dali taj 1 euro. I onaj obični navijač koji je došao dao 1,5 euro i on ima pravo znati kud je taj novac otišao. Još jednom hvala vama puno što nas pratite. Prema tome, amaterska dobrotvorna sportska udruga MNK Kolonija Sveti Dominik Savio aktivna je i tijekom godine. S obzirom da imaju višak prihoda, od ovogodišnjeg turnira odlučili su da će uoči Uskrsa podijeliti 15 paketa za socijalno ugrožene obitelji s područja mjesnog odbora Kolonije, dok za 14. dobrotvorni malonogometni turnir najavljuju brojne novosti.